radimo hranilicu za ptice. I nju ćemo napraviti, znači izbušit ćemo ovdje, znači uzet ćemo točan promjer ovoga i onda ćemo izbušiti. I onda kad će hrana ići tu ćemo izbušiti i stavit ćemo žlić da će ptice dobijati hranu. Znači to je plan. Koristit ćemo bocu. I napravit ćemo kao za olovke, isto neke. Da. Od starog WC papira od kojeg ćemo napraviti stalak za olovke i imamo staru kartonsku kutiju ovdje od papurica na kojoj ćemo zalijepiti role u različitim oblicima i tako oblikovati stalak. Ja izrađujem svijeće od staklenke i nekakvih bunica. Također ćemo ga pobojati i krasiti. A od boca ćemo napraviti cvijeće i hranilicu za ptice. Dakle, mi radimo cvijećnjake i od njih ćemo iskoristiti kao hranilicu za ptice. Koristimo kistove, boje i poslije ćemo koristiti škare. Crveno koristimo akrilne boje koje se lijepe na staklenke. Kasnije ćemo ih krasiti staviti na lučice. Evo, ja sam odlučio napraviti hranilicu za ptice. Koristio sam jedan štap, bocu od vode i špagu. I škalenda. Dobar dan, mi smo danas rešavali staklenku sa božićnim motivima. Koristili smo staklenku, bijeli sprej i papir s kojim smo napravili motiv. Na kraju ćemo zapaliti svijeću i staviti unutra. Doviđenja.